Doznali smo protivnike za grupnu fazu na Euru. Većina kaže da nije moglo gore, ali nećemo plakati. Ako želiš osvojiti kantu, moraš jednako pobijediti svakoga. Ili se barem hrvati u obrani grčko-rimskim stilom, ili pucati hladnokrvno penale na što smo navikli. Svašta ste mogli čuti jučer ako ste gledali izvlačenje. Od legendarnog Gigija Buffona, 10-ak minuta opereta pa i do pornića u pozadini. Koju posluku poslati? Kome? Poznato je već gdje i kada točno Hrvatska igra, pa idemo malo prokomentirati novonastalu situaciju koja ne izgleda baš ugodno na prvi pogled, ali prije nego krenemo, ako ste punoljetni odgovorno se kladite, možete postiti admiral.hr i sudjelovati u daromaniji. Kaže, blagdanska avantura na Admiralu je započela. Od 1.12. do 24.12. svakog dana otvori adventske kalendare i provjeri koje darove ti je pripremio Admiralček. Pozdrav lažovi, ovi u UEFA-i kao da ne znaju da Hajduk i Gorica igraju 5:30 pa sam morao prekinut gledanje te utakmice da bi ispratio izvlačenje. Ali dobro, bilo je zanimljivo, prije svega bilo mi je lijepo vidjeti one prave istinske nogometne ikone koje su sudjelovale na izvlačenju od Gigija Buffona, Davida Silve, Steve McManaman, Van Persie, Ricardo Quaresma, znači to su bile prave igračine, nogometne zvijezde, a ne ovo danas što mladi moraju gledati. Pa smo upoznali usput i Alberta, službenu maskotu Eura, zbog kojeg sam odmah dobio volju da ko nekad ko klinac kupim album i počnem opet skupljati sličice. I na kraju svjedočili smo pa dosta uzbudljivom izvlačenju, gdje smo prvo upali u grupu sa Španjolcima i Albancima i moglo se dogoditi da tu uđe i Srbija još, ali srećom zapali su nas ipak Talijani. Tu se sad neki neće složiti sa mnom jer će reći kao bolje da smo dobili Srbiju, ali opet da se vratim na ono što sam već rekao, nikako ne bi bilo dobro da smo dobili Srbiju jer bi se tu toliko potrošili i emotivno i fizički i psihički da bez obzira kako bi ta utakmica završila bio bi nam veći minus nego plus igrati s njima. Nisam slušao presicu Pixija nakon izvlačenja, ali sam negdje uspio pročitati neki naslov da je Pixi želio da dobije Albaniju ili Hrvatsku, a jasno mi je zašto, zato jer Srbija ima problema sa motivacijom, barem meni to tako često izgleda u njihovim utakmicama, a protiv Albanaca i Hrvata ne bi trebalo dodatno motivirati igrače, nego bi sami od sebe letili po terenu. Ono što sam vjerovao prije početka izvlačenja je da će Njemačka dobiti jednu od najlakših skupina, je li tako ispalo, pa kad pogledaš ove ostale grupe možemo reći da su jako dobro prošli, a vjerovao sam u to zato tradicionalno Njemce nekako uvijek pomazi sreća, znači grupa A, Njemačka, Mađarska, Škotska i Švicarska. Koliko god da su Njemci slabi u zadnje vrijeme, ipak mislim da kao domaćini bit će tu i poguranca od sudaca i vjerojatno će proći. A ove tri ostale reprezentacije mislim da će biti velika borba. I Mađarska, i Škotska, i Švicarska, sve je to tu negdje. Tako da bi stvarno moglo biti jako veselo u grupi C, Engleska, Danska, Slovenija i Srbija. Mislim da ćete se svi složiti da je Engleska izraziti favorit, a ove tri reprezentacije imaju onako podjednake šanse u borbi za to drugo mjesto. Danska i Slovenija već su igrale baš u kvalifikacijama za Euro, jednom je pobjedila Danska na domaćem terenu, nerješeno se igralo u Sloveniji, ali smatram da će Kekova Slovenija imat šta reći u ovoj grupi i protiv Danske i protiv Srbije, ali realno i Srbija je tu negdje, tako da očekujem stvarno pravu šoru u ovoj grupi, a i volio bi da se dogodi neko iznenađenje da netko uvali Engleziće u probleme, to jest da ne prođu grupu sa 9 bodova, nego da se malo i oni znoje. Grupa D, Francuska, Austrija, Nizozemska i jedna od reprezentacija iz play-offa gdje razigravaju Poljska, Wales, Finska i Estonija. Tko god da upadne u grupu D od ovih iz play-offa, mislim da bi Francuska i Nizozemska trebali biti veliki favoriti za prva dva mjesta, a onda Austrija možda preko trećeg mjesta da prođe dalje, iako pričamo sad onako baš kao baba Vanga nagađamo, jer nisam previše siguran ni u te Nizozemce, jer kad je najbitnije, oni najčešće onda prirede razočaranja svojim navijačima. U grupi E, Belgija, Rumunjska, Slovačka, te netko iz ovih B kvalifikacija, Izrael, BiH, Ukrajina ili Island. Nadamo se da će to biti BiH, jer ako poprave svoju igru, onda bi u toj grupi imali kakve takve šanse da prođu dalje. Znam da su navijači Bosne i Hercegovine dosta skeptični i da Bosna igra dosta loše, međutim ova grupa E čini se kao najbolja moguća ili najslabija, jer Belgija nije što je nekad bila, Rumunjska se pomalo diže, ali nije velesila, Slovačka također nešto slično, tako da tko god od ovih iz play-offa upadne u tu grupu imat će solidne šanse. Vjerojatno će Belgija na kraju ispasti kao favorit grupe, a za to drugo mjesto će biti teška makljaža. U grupi F Portugal, Turska, Češka, iz dodatnih kvalifikacija netko od reprezentacija Gruzije, Grčke, Kazahstana i Luksemburga. Vjerujem da će ovdje Portugalci biti izraziti favoriti, Turska će biti po meni favorit za mjesto broj 2 ako se nastavi ovako dizat sa novim izbornikom Vincenzom Montellom, a onda ćemo vidjeti može li Češka i još neko od ovih tko dođe iz kvalifikacija tu malo i zakomplicirati situaciju. Kažem, prerano još za neke prognoze, ima još koliko 6-7 mjeseci do početka i radit ćemo prognoze kad za to stvarno i dođe vrijeme, a ja bi se sad pozabavio još malo sa našom grupom da prođemo ukratko naše protivnike. Španjolci, za koje nas ne vežu nikako lijepe uspomene, nedavno smo izgubili od njih u finalu Lige Nacija na penale, prije toga izbacili su nas baš sa Europskog prvenstva 2021. u produžecima, a prije toga još se sjećamo one UEFA-ine Lige Nacija nakon svjetskog prvenstva u Rusiji gdje su nas prvo unakazili sa 6:0, ali smo im onda uspjeli uzvratiti na Maksimiru 3:2, mislim da je onda Jedvaj zabio onaj gol u zadnjim minutama, ali tako nešto bilo. Idem baš pogledat, da, u 93. minuti Tin Jedvaj osvetio nas je za onaj jako težak poraz. Tako da koliko god Španjolci bili jaki, ipak ja ne bih rekao da je to neka sad bauk ekipa za nas. Igrali smo dosta puta kroz povijest sa njima, pobjedili smo me njih i 2016. na Europskom prvenstvu 2:1, da ne idemo još dalje u povijest, sjećam se ono negdje bilo 95. 6. kad smo ih u Španjolskoj u kvalifikacijama za ja mislim da je bilo za svjetsko, ili je to bila prijateljska, ne sjećam se više točno, ali znam da smo ih i tamo pobjedili. Tako da nemojte mi biti previše pesimistični, jer koliko god da su oni jaki, pa nismo ni mi zabaciti, imamo i mi svoje konje za trku. A i ono što nam paše, pošto je Španjolska najjača reprezentacija u našoj grupi, jest da igramo prvu utakmicu upravo protiv njih. I to će biti ono, baš kako nama paše, tekma na rezultat, nitko neće previše riskirati. I jedni i drugi će gledat prije svega da ne izgube, i ako tu uzemo jedan bod, bit će dobro i njima i nama, a dalje onda ćemo morat pobijediti Albaniju i ne izgubiti od Italije, i mislim da bi s tim i prošli dalje. Ali ajmo se sad baciti baš na Albance, koji će biti naša druga utakmica, s kojima, barem prema SofaScoreu, nismo nikad igrali, a i ja se iskreno ne sjećam da smo nekad igrali prijateljsku sa njima, tako da i sam Zlatko Dalić je rekao da će nam oni biti, da nam jesu momentalno nepoznanice, da ih treba još malo proučavati. Po njihovim rezultatima možemo zaključiti da nisu loši, ali u zadnjih godinu dana nisu imali praktički ni jednog konkretnijeg, kvalitetnijeg protivnika da bi mogli vući neke usporedbe. Tek ako se vratimo u prošlost, recimo u 2021. tad su igrali kvalifikacije za svjetsko prvenstvo i izgubili su recimo 5:0 od Engleza, ali sada je to neko mjerilo za ovo danas, kakva je njihova reprezentacija, ne vjerujem da je. I zato ćemo kroz sljedećih par mjeseci kad budu nešto igrali od tih pripremnih utakmica, sigurno da ću sa velikim zanimanjem to ispratiti, pa ćemo vidjeti. Pa ćemo možda moći reći i nešto malo konkretnije o Albancima. I na kraju, kao treći protivnik u grupi, naši stari poznanici Talijani. Neki će reći možda čak i mušterije, neki ih se pribojavaju jer su aktualni prvaci Europe. Sigurno da neće biti ugodno igrati sa njima, ali kroz povijest čini mi se da je to jedina od ovih velikih reprezentacija koja nas nikad nije uspjela pobijediti. Ovdje imamo par utakmica do 2002. a prije toga probat ćemo prekopati po Wikipediji. Kaže prije toga u Zagrebu u 99. 0:0, 95. 1:1 i ono što svi pamtimo 94. je to bilo, da, Italija 1, Hrvatska 2 i tad je reprezentaciju vodio pokojni Tomislav Ivić jer je Čiro morao na neko suđenje tamo u Švicarsku ili Francusku, i to je bila prva velika, ogromna službena pobjeda, koliko se ja sjećam, Hrvatske u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo 96. gdje je to, možemo možda čak i reći, bio okidač da počnemo vjerovati da smo mi reprezentacija koja se može tući sa najjačima. A tad je Italija bila definitivno jedna od, ajmo reći, top 4 reprezentacije u svijetu. Ono što su oni tad imali bila je brutala, a i bili su u principu finalisti svjetskog prvenstva 94. u Americi kad su na penale ispali na kraju od Brazila. Neki se sigurno sjećaju kad je zlatni repić Roberto Baggio promašio 11-terac u raspucavanju. Jedino kad su nas pobjedili Italijani to je bilo 42. ako se to uopće može računati u prijateljskoj utakmici, i to je bilo u ono vrijeme kad smo mi bili još NDH, pa ne bi se čak ni čudio da smo po Mussolinijevom naređenju morali i pustiti tu utakmicu. No dobro, nećemo kopati toliko daleko po kosturima, nego idemo baciti oko na još par bitnih informacija, a to bi bilo prije svega da Hrvatska igra protiv Španjolske u Berlinu 15.6., 19.6. protiv Albanije u Hamburgu i 24.6. protiv Italije u Leipzigu, i to je nešto što mene iskreno ne veseli jer sam očekivao da će se igrati bar jedna utakmica u Nordrhein-Westfalenu, što bi bio zapadni dio Njemačke, a ovo je baš skroz na kontra stranu gdje nemam nikoga od rodbine, tako da nisam baš presretan sa tim UEFA-inim odlukama, ali čini se da ćemo jako teško do ulaznica, jer kažu da prodaju ulaznica organizira isključivo UEFA putem svog portala za ulaznice. Navijač koji želi kupiti ulaznice u sektoru za hrvatske navijače može se registrirati na euro2024.com, a potom od 4. prosinca i prijaviti za ulaznice koje žele kupiti na način da odaberu opciju Fans Off i potom odabere Hrvatsku. Nakon toga slijedi odabir utakmica, broj ulaznica po utakmici, te kategorija ulaznica, s tim da se može odabrati opcija da kupac u slučaju da nema raspoloživih ulaznica za željenu kategoriju pristaje na jednu kategoriju više ili niže u odnosu na početni odabir. Da skratim priču, ovo će biti lutrija jer za svaku utakmicu hrvatske reprezentacije HNS će dobiti 10.000 ulaznica. I sad koje su vam šanse da baš vas izvuku, stvarno ne znam, ali ako se odlučite na to želim vam puno sreće. Mislim da ja ako ću ići da ću najvjerojatnije, kakve sam inače sreće, gledati utakmice u fan zonama negdje ispred stadiona ili u tim gradovima. Ono što je još dosta zanimljivo jest na koga bi mi išli ako bi uopće prošli grupu. Hrvatska bi bila u najboljoj poziciji da osvoji prvo mjesto u skupini, jer bi je to u osmini finala odvelo na jednu od treće plasiranih momčadi iz skupina A, D, E ili F, a kad bi osvojili drugo mjesto išli bi na drugoplasiranu momčad iz skupine A u kojoj su Švicarska, Njemačka, Škotska i Mađarska. Hrvatska se može plasirati u drugi krug kao jedna od 4 najbolje treće plasirane momčadi, u tom bi slučaju ovisno o drugim rezultatima igrala protiv pobjednika skupine E ili skupine F, dakle po tom scenariju su najizgledniji protivnici Hrvatske Belgija ili Portugal. Znači ne bi bilo dobro da budemo treći, najidealnije bi bilo da budemo prvi ili drugi i onda već imaš i dobre šanse da prođeš u četvrtinu finala. Ekipa, to bi bilo to za danas. Hvala vam što ste pogledali ovo video zapisalo, u budućnosti ćemo naravno pričati još jako puno o euru i svemu što nam slijedi. Uživajte mi u ovoj nedjelji i do sljedećeg puta, ako Bog da, lijep pozdrav svima.